Bok, dragi gledatelji, počinje još jedna epizoda Easy Croatian. U ovoj epizodi nas zanima kakvu glazbu slušaju Zagrebčani, kakvu glazbu vole slušati ili kakvu glazbu ne vole slušati. Pa, idemo vidjeti. Zanima nas kakvu glazbu volite slušati. Dance. Dance? Tako je. 90-ih. Dr. Alban i to. Ne. Zašto? Pa ne, pitam samo. Definitivno ne ova alternativna što sad furam. Aha. Nego kakav dance? Koji vam je omiljeni umjetnik ili pjevačica ili pjevač? Ništa, komercijala čista. Ono, šta se slušalo vani, to se slušalo, šta će se na godinu slušati često, to je to. Pa volim, mislim, svaku glazbu koja je za uho dobra, da. A inače zabavnu glazbu. Možda neki omiljeni bend ili pjevač, prljavo pjevačica? Kazalište. Prljavo kazalište bend, a pjevačica Nina Badrić. A, dobro. Je. Jel idete na koncerte još uvijek? Idem. Jeste u prvom redu? Pa nisam u prvom redu. Evo sad se spremam za koncert Hanke Paldum, Sevdah i tako. Dobro, znači da. Vi to strastveno pratite? Pratim, volim glazbu. Da. Glazba je zvonka radost, glazba je, kako bi rekla, za dušu i tijelo i eto tako. Da. Kakvu glazbu volite slušati? Modernu, ne znam kako se to zove, ali sve što sad ide na otvorenom radiju. Aha, znači hitove. Hitove, kako koje. Popularnu glazbu. Pa stranu u svakom slučaju. Od domaćih vrlo malo. Skoro sve. Koju najradije? Glazbu obožavam, tak da. Pa recimo ovo sad moderno što je, ne znam, hitovi moderni. Aha. Strani, naši, sve me zanima. Nekad sam u ranijim danima, ono, mlađim, kad je tata obožavao klasiku, onda sam slušala i klasiku. Ali volim i jazz, stvarno volim sve. Bok, može pitanje kratko. Evo, zanima nas kakvu glazbu voliš slušati. Pa, rock stari. Na primjer? Eric Clapton, Elvis Presley i to je to. Jel slušate i rock and roll? Slušam, pa to ja sam generacija, ja sam rođena 51. Aha. Znači ovoga, mi smo rođeni s rock'n'rollom. Lude 70. Lude 70, 60, 80, sve sam to prošla. Ja volim stranu. A koji tip glazbe? Hardwell i tako to. A, kao nekakav, elektronsku, jeli? Da. Jel idete na partije? Pa, zadnje vrijeme ne. Da? Jel idete na ultru? Ne idem. Ja bi Mislim, išla. Ja ne idem. Ja ona, bi išla. Ona bi išla onda. Dobro, možda još nekakvu vrstu glazbe ili samo elektronsku? Pa R&B, dubstep i ostalo. Da, tako više elektronika. A što si najčešće kod kuće pustite? Pustim se radio ili svoju glazbu, tipa Beatles ili Coldplay. A koju glazbu nikako ne podnosite? Naravno. Ono baš turbo folk. Turbo folk i onu drugu. Melos. To stvarno ne mogu. To da. Me baš iziritira i napravi mi loše raspoloženje. A koju glazbu onako ne voliš slušat nikako? Cajke. Da. Turbo folk. Da. Zašto? Pa nisu kvalitetne riječi, nije kvalitetna muzika. Šta da kažem? Glupa je. Pa da. Kakvu glazbu onako apsolutno ne volite? Metal. Nisto. Da. Ne možete ju smisliti. Ne. Deračinu to je. Zašto? Ja ne znam, nekak je mutao. Da. Kakvu glazbu voliš slušati? Pa većinom svu. A koja ti je najdraža? Pa ono, strano, hrvatske isto pjesme, ono starije, tipa Prljavo kazalište, ne znam, Pani Valjak, tak. A od stranih? Koji tip glazbe? Rock, pop, tak. Jel ideš na koncerte? Pa bio sam na rap koncertu jednom. Kak je bilo? Dobro je bilo. Ono, izlazak, normalan, prosječan.
Ok, dobro, nećemo te više gnjaviti, puno hvala. Ideš na koncerte? Ne. Ideš u klubove? Trenutno ne. Zašto trenutno? Zato što ne mogu. Pod kaznom si. Da.